20. marta dječji hor Lege Artis i škola klavira organiziraju koncert. O ovom koncertu govorimo u nastavku, stoga ću dobro jutro poželjeti Jasminu Hasić, umjetničkom rukovodiocu ansambla Lege Artis. Vizitika. Imali smo priliku da o dječjem horu govorimo, no voljela bih na početku da spomenemo školu klavira koja je tek nedavno startala, evo već prvi nastup. Koliko ima polaznika, evo kako se razvija ova škola? Da, pa evo u okviru našeg Lege Artisa, muzičkog obrazovnog centra, mi smo se odlučili da je pored dječjeg hora počnemo da razvijamo i neke druge sekcije koje će obogatiti naš rad. Tako da smo došli na ideju da krene se sa jednom malom školom klavira. Ranije smo imali malu školu violine koja je bila jako uspješna, koja se posle odvojila od nas, radi samostalno. Evo sada škola klavira je tu odnedavno i zaista ova dječica koja nam pristižu na naše časove su sretna, zadovoljni i moram da kažem da evo ta dječica, većina njih, barem imamo negdje oko 7 polaznika, su i članovi dječjeg hora. Dakle, većinom djeca koja dolaze na dječji hor su odlučila da dođu i da uče svirati klavir. Imamo u toj grupi zaista polaznike koji su tek počeli da sviraju klavir, 4 godine, 5 godina su uzrasta, gdje neke već poznate, prepoznatljive melodice sviraju, oni se raduju što će se pojaviti u ponedjeljak na koncertu. I evo, mi i dalje, moram da kažem da i dalje vršimo upis do popunjenja kapaciteta, ostalo sam neka 3 mjesta slobodna. I zaista naši su planovi idu u tom pravcu da djecu pripremamo i za polazak i u osnovnu muzičku školu, ali ukoliko se ne odluči za jedan vid formalnog obrazovanja, da se bave rekreativnom muzikom, da sviraju klavir, da pjevaju u našem horskom ansamblu, u krajnjem slučaju da se bave umjetnošću. Kako će se evo oni predstaviti na ovom koncertu? Pa dakle, dječji, odnosno mala škola klavira će se predstaviti, polaznici će se predstaviti sa po jednom kompozicijom koju su pripremili, naravno u zavisnosti od toga koliko već dugo pohađaju malu školu klavira, tome su prilagođene kompozicije, njihovim sposobnostima i vještinama. I evo, dakle, njih 7-8 će se predstaviti sa pojednom kompozicijom u ponedjeljak sa dječjim horom. Evo, važno je napomenuti da će koncert biti upriličen u Međunarodnoj galeriji portreta u Tuzli u ponedjeljak, a ono što je svakako perjanica i po čemu ste vi prepoznatljivi jeste upravo to horsko pjevanje. Sve generacije pjevaju u horu Lege Artis, a ovaj dječji je nekako meni najslađi. Da, pa evo, dječji hor Lege Artis već, mislim da je u treći ili četvrti put da mi moram da istaknem zajedno sa galerijom portreta, sa menadžmentom Centra za kulturu Tuzli, kojima se ovaj puta i zahvaljujem, organizujemo ovaj koncert i moram da kažem da koncerti su zaista posjećeni. Pored toga što dođe rodbina, prijatelji, poznanici ove djece koja nastupaju, dođe zaista i mnogo djece koji žele da se priključe našem ansamblu, koji žele da čuju kako to njihovi vršnjaci muziciraju na ovim koncertima i evo, bit će to zaista jedno sjajno veće dječje muzike. Šta će to pjevati dječji hor Lege Artis? Dakle, dječji hor Lege Artis ima već svoj ustaljeni repertoar koji mnogo ne mijenjamo, dodajemo neke nove kompozicije. To su prije svega kompozicije prilagođene djeci u nekom horskom izvođenju, dakle, uz klavirsku pratnju ili uz matricu. Moram da istaknem da su tu, dakle, pored mene koji rukovodim ovim ansamblima i moje asistentice, gospođa Ljiljanka Petrović i Andreja Ilić, koji zajedno sa dječicom pripremaju te koreografice uz muziku koju oni pjevaju i tu su mi, dakle, velika pomoć i njihov rad je neizmjerno bitan u ovom našem poslu koji radimo i u razvijanju uopće muzičke scene kako mlađih, tako i starijih generacija. Ono također što moram da istaknem jeste potreba da kroz dječji hor mi u suštini pripremamo naše buduće pjevače koji će nam se priključiti u mješovitom horu Lege Artis koji je već nadaleko
prepoznatljivi. I ono što je poznato već jeste da mi u našem mješovitom horu imamo članice, konkretno članice koje su nekada pjevale u dječjem horu, pa su ovo stekle uslove da prijeđu i u mješoviti hor, oni se odlično snalaze gore. Eto, upravo to je važno, dakle, kod, da kažemo, stvaranja novih, mladih, potencijalnih nasljednika, oni koji su članovi sada već prepoznativog mješovitog hora Legia Artis. Ja moram ovim putem da istaknem veliku zahvalnost što ste bili dio naše godišnjice i svojim nastupima nekako uveličali taj naše svečano predstavljanje velikog studija i zajedno sa nama proslavili naš rođendan. Zaista je bilo zadovoljstvo slušati i gledati vas. No da se mi vratimo na ovaj dječji hor, vjerujem da vršite upisi novih članova jednako kao i u školu klavira. Kako je tu stanje? Da, pa evo, ja moram da istaknem da u dječjem horu negdje imamo oko 25 djevojčica i dječaka koji dolaze na probe. Naš kapacitet je 50 članica i članova dječjeg hora i idemo ka tome. Dakle, roditelji svi koji žele da upišu svoje dijete u dječji hor uzrasta od 3 do 12 godina mogu to učiniti svakog ponedjeljka ili četvrtka u našim prostorijama u Kaldrmi broj 2 preko puta Jalske džamije ili danas posjeti naše stranice na društvenim mrežama, stranice dječjeg hora male škole klavira ili mješovitog hora, neko će odgovoriti na upite i dati potrebne informacije vezane za sam upis u ove škole. Evo, osim mješovitog hora Legia Artis, dječjeg hora, škole klavira i svega onoga što radite, ono po čemu ste također prepoznatljivi je sada već tradicionalni horski šampionat koji organizirate i ovih godini 16. juna. Kako teku pripreme? Pa da, pa evo, mi smo naime imali već sinoć sjednicu organizacionog odbora, obzirom da nam se približava datum održavanja, to je 16. juni, gdje mi zajedno sa Bosanskim kulturnim centrom TK organizujemo 8. po redu međunarodni horski šampionat i mi se nadamo i već vidimo po najavama određenih horskih ansambala da ćemo ga vratiti u format od prije COVID pandemije. Dakle, od prilike 2019. godine mi smo ovdje imali oko 1500 umjetnika, horskih pjevača u našem gradu, u kantonu, koji su došli ovdje da prezentuju svoje umijeće. Imali smo tu čak hor iz daleke Kolumbije. Ove godine očekujemo, dakle, povratak tih horskih ansambala opet u naš grad u velikom broju i uvjereni smo da ćemo imati u našem gradu mnogo, jedan praznik muzike uopšte, da neću da kažem samo horske muzike, nego muzike, kada možete da čujete ne samo horsku muziku na ulicama našeg grada, nego možete da čujete i gitare i razne instrumente u parkovima gdje ti omladinski horski ansambli sviraju, pjevaju, zabavljaju se u pauzi samog održavanja takmičenja i zaista jednu lijepu atmosferu u našem gradu. Evo, vjerujem da će tako i biti. Mi ćemo tu biti da sve to propratimo. Vama hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Pozvat ćemo još jednom sve ljubitelje horskog pjevanja i izvođenja numera na klaviru da evo budu u 20. U galeriji portreta i dadnu podršku ovim mališanima. Zaista im je to potrebno. Da, pa evo 20. dakle 20. marta u ponedjeljak u 19. sati u galeriji portreta će se održati koncert dječjeg hora Legia Artis male škole klavira. I evo, ja ovom prilikom pozivam sve one koji žele da vide naš rad uživo da dođu u galeriju portreta, ulaz je slobodan, što nas je više to bolje. Hvala još jednom za gostovanje. Hvala vama.